U Samoboru održana velika vježba civilne zaštite. Službe su uvježbavale postupanje u slučaju potresa. Inter pobjedio Lokomotivu i učvrstio mjesto na ljestvici daleko od zone ispadanja. Bogati sportski vikend u Zaprešiću. Drugi Bantrail okupio gotovo 500 trkača iz cijele Hrvatske. Trčale su se 4 utrke. Vozio se i Breveto, biciklistički test izdržljivosti na neoznačenoj trasi. Dobar vam dan, gledate vijesti. Uz poplavu, potres je jedna od najtežih ugroza koja prijeti Samoborskom, ali i puno širem području. Kako bi u takvom slučaju dežurne službe bile u potpunosti spremne, na prostoru bivše vojarne Taborec održana je velika vježba cijelog sustava Samoborske civilne zaštite. U nešto više od sat vremena, službe su spašavale unesrećene osobe stradale u potresu, reagirale na nastale požare te tražile nestale osobe. Pretpostavka vježbe Samoborske civilne zaštite bio je potres koji je uzrokovao urušavanje stare osnovne škole na prostoru vojarne Taborec, koju je nekoć pohađalo 300 učenika. Prilikom potresa došlo je do urušavanja većeg dijela objekta, znači bilo je u objektu dosta zatrpane djece, dosta ozlijeđene djece koju je trebalo spašavati. Pretpostavka ove vježbe bila da je došlo i do, u vrtiću do požara u prostoru kuhinje. Tamo su djelovali vatrogasci naših DVD-a Samobor, Bregana i Galgovo. Vježbom je rukovodio načelnik stožera civilne zaštite grada Samobora Željko Stanec. Tako da mogu i osobno reći da sam zadovoljan, jer ovo su samo prva jedna od prvih vježba na području grada Samobora. Znači, taj sustav se treba dorađivati, sustav treba uvježbavati i naravno da ćemo kao grad Samobor i osobno ja kao načelnik toga stožera raditi na poboljšanju. Kod ovakvih nesreća potrebna je sinergija svih službi civilne zaštite. Prvo, naravno, profesionalci, to je policija, odnosno Ministarstvo unutarnjih poslova, javna vatrogasna postrojba, HGSS, to su profesionalne službe koje se uvijek na početku se oni aktiviraju. Tek po potrebama se taj sustav širi na povjerenike civilne zaštite i tako. Znači, neki puta moguće da se i sve snage niti ne aktiviraju, već naravno po potrebi. Potres je uz poplavu jedna od najvećih ugroza koja može zadesiti Samobor. Stoga je plan opremiti se uređajima za pretraživanje prostora, poput geofona čiji rad je demonstrirala vatrogasna postrojba iz Brežica. Zaprešički Inter došao je do važne prvenstvene pobjede. S rezultatom 3-2 poražena je Lokomotiva, čime su žuti učvrstili svoje mjesto na ljestvici daleko od zone ispadanja. Nakon dva poraza, i to od Dinama i Osijeka, Inter je u 28. kolu dobio zagrebačku Lokomotivu s rezultatom 3-2. Lokomotiva je povela golom Jakića u 6. minuti, ubrzo je izjednačio Serderov, da bi na kraju poluvremena Lokomotiva opet povela golom Ivanušica. Žuti su ponovno izjednačili u 73. minuti golom Muhara, a konačan rezultat postavio je Postojnski i to s bijele točke. Najvažnije da smo pokazali karakter, taj neki, nakon što smo to primili, nakon primljenog gola da smo zabili, držali smo se svoje igre, nismo odustali. Presretan sam, konačno se okrenulo nekada na našu stranu, malo i sreće, malo svega, ali onda rekao sam uvijek da kad zaslužiš tu sreću, onda ti se vrati. Ovoga utakmica koja je mogla otići na stranu Lokomotive i ne bi bilo nezasluženo i da bi u X, tako da ovoga, evo, ja sam sretan da se okrenulo na našu stranu, konačno jedna velika pobjeda. Bila je to važna pobjeda za Inter, jer su time učvrstili mjesto na ljestvici izvan zone ispadanja. Žuti su tako trenutno sedmi s 2 boda i utakmicom više od Slaven Belupa. Pa malo smo se olakšali sad opet ovoga situaciju, sve opet pitanje kako će Istra odigrati u Koprivnici. Ja se iskreno nadam da neće ovoga iznenaditi, dakle, da onda imamo stvarno veliku zalihu koju jednostavno ne smijemo prokockati, ali nogomet je nepredvidiva igra, tu se stvarno čuda svakakva događa. Ja ću sigurno ovoga, rekao bi moj kolega Čiro, galvanizirati ekipu da to do toga ne dođe. Utakmica u Rijeci na rasporedu je u subotu 13. travnja u 19. sati.
Grofica Anka, Kani Kros, Banova staza i Junačka staza, različite dužine i zahtjevnosti pripremljene su za drugu po redu Ban Trail utrku. Ovoga puta startalo su u konjičkom klubu Trajbar, a 480 trkača iz cijele Hrvatske, čak ni kiša ni omela da završe svoju utrku. Sunčano subotnje jutro izmamilo je trkače zaprešićkog kraja, ali i šire, na drugu po redu Ban Trail utrku. Trčali su mladi, trčali su stari, žene i muškarci, rekreativci i profesionalci. U paru, sami ili s ljubimcima. Njih 480, a svi s jednim ciljem, završiti svoju utrku. Sudjelujemo u rekreacijskoj, tamo gdje su ono djeca, penzioneri, senior dogovi i tako. Dakle, mi ćemo malo prehodat, malo pretrčati, čula sam malo preplivat stazu, ali smo hrabri i mi ćemo to uredno odraditi. Trčalo se na tri raznovrsne staze u četiri kategorije, a sve to u organizaciji već uhodanog tima, Udruge za rekreativno-športske aktivnosti Ban i Prve škole trčanja u Zaprešiću Tiran. Ove godine organizacija je bila dosta zahtjevna. Vrijeme nas je malo jučer usporilo u tom svemu, ali inače puno smo toga napravili, puno više od prošle godine. Nije bitno pobijediti, bitno je sudjelovati. Ali pobjednika je ipak bilo i to u nekoliko kategorija. Tu treba izdvojiti one najizdržljivije, junake i junačke staze, dugačke 27,5 km. Pa baš nisam došao biti odraditi trening za Istru za tjedan dana. Idemo 66 km Istre, pa čisto raditi trening ono malo po blatu i bregima zagorskim, ako se računamo po zagorske brege. Nisam očekivala, došla sam prvenstveno se zabaviti, nisam nikad bila ovdje. Priroda je sjajna, očaravajuća i drago mi je što sam došla i vratit ću se sljedeće godine. Rekreacija u prirodi, druženje pa i malo blata. Formula su za još jednu uspješnu Ban Trail utrku, koja već dvije godine u Zaprešić privlači sve više trkača i trkačkih entuzijasta. Sportski vikend u Zaprešiću obilježilo je još jedno zanimljivo događanje. Riječ je o brevetu u biciklističkoj vožnji po neoznačenoj trasi dužine 200 do 1400 km. Ove subote Zaprešić bio domaćin prvom ovogodišnjem brevetu, odnosno drugom po redu u organizaciji biciklističkog kluba Bumbar. Treba naglasiti kako breveto nije utrka, već test izdržljivosti za svakog biciklista. Ove subote Zaprešić bio domaćin prvom ovogodišnjem brevetu. Pravi je to test izdržljivosti i neovisnosti, bilo da je riječ o profesionalnim ili rekreativnim biciklistima. Pa to vas jednostavno ili vas ulovi ili ne. Znači imate jednostavnu volju da se ovak malo podružite i da volite jednostavno te duge pruge koje vam omoguće da vidite puno više nego što vidite ovak. Vozite se isto kao što bi se vozili i sami, ali nekako u društvu to puno zgodnije. Ne? Zapravo bicikliram od uvijek, ali na brevete dolazim evo treću godinu i volim to, volim ovo druženje i tu atmosferu. I prošle godine sam napravila taj super randonersku seriju kao prva žena, pa je me to isto motiviralo da nastavim još i dalje. Ekipa iz Pregrade, iz Gore i Zagorja, znači prvi put smo kod vas na Bravetu, prekrasno, evo prekrasni dojam početka i to je to, treba krenuti i vratiti se do vas. Braveto je naziv za ekstremno dugu biciklističku vožnju po neoznačenoj trasi dužine 200 do 1400 km. 80-ak biciklista iz cijele Hrvatske došlo je ove subote u Zaprešićki lovački dom prisustvovati drugom brevetu u organizaciji biciklističkog kluba Bumbar. Ruta je malo drugačija od prošle godine, ide i u kontrasmjeru. Imamo opet jako veliki broj prijavljenih, startalo je 87 ljudi. Nažalost, neki su odustali zbog kiše, inače smo imali 109 prijavljenih, što je poprilično velika brojka. Još uvijek bolje nego prošle godine? Još uvijek bolje, da, nego prošle godine. Cilj je završiti vožnju, a pobjednik je svatko tko to uspije unutar 13 sati. No oni posebno utrenirani profesionalci to uspiju i unutar 7 sati. Zaprešićki breveto dugačak 205 km sudionike vodi iz Zaprešića preko Zagorja, kroz nekoliko stanica u Sloveniji pa natrag u Zaprešić, na topli obrok kao nagradu za uspješan završetak vožnje.
Bilo je to sve o vijestima. S vama smo ponovno sutra u 17.30. Odmah nakon vijesti pogledajte novi Zicer Tomislava Cvitana. Lijep pozdrav!